Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novi video. Da li vi razmišljate o sebi? Kakav vi stav imate o sebi? Da li vi smatrate da ste vi divna osoba, sposobna, pametna, inteligentna? Da ste vi vrijedni ljubavi, odličnog posla? Ili ipak smatrate da ste vi nesposobna osoba, da niste vrijedni ljubavi, tuđe pažnje, niste vrijedni da imate odličan posao. Ali dragi ljudi, vi treba da znate da ste vi divne duše, da vi vrijedite samim vašim postojanjem. Samo vas je neko uvjerio da vi niste pametni, da vi niste sposobni, inteligentni, da vi ne vrijedite imati divnu ljubav, odličan posao. Dragi ljudi, vi treba da radite na sebi tako što ćete mijenjati svoje mišljenje o sebi. Vi ste usput kroz odrastanje, kroz djetinjstvo ili kao odrasla, zrela osoba pokupili sve te loše osobine o vama, jer su vam drugi kazali da niste dovoljno ni lijepi, ni pametni, ni sposobni. Ali, dragi ljudi, trebate se riješiti, osloboditi se tog mišljenja. I pitajte sebe, zašto ja nisam dovoljna? Zašto ja nisam dovoljno pametna, lijepa? Kome je uvjerio u to? Nažalost, danas postoje mnoge osobe, naročito mlade djevojke koje smatraju da nisu vrijedne. One žele da postanu poput drugih djevojaka na društvenim mrežama, naročito na Instagramu, gdje su te mnoge fotografije, prerađene fotografije, postoje različiti programi koji sređivaju te fotografije, pa te djevojke imaju savršene usne, savršen nos, savršen ten, ali u stvarnosti one nisu takve. A mlade djevojke ne razmišljaju o tome da su sve te fotografije, odnosno fotografije su u većini slučajeva lažne fotografije, prerađene fotografije u različitim tim programima. A one se osjećaju jadno, osjećaju se bezvrijedno i sam su svoj fokus usmjerile na fizički izgled, što je pogrešno. Jer kada mi sjajimo iznutra, kada se mi osjećamo dobro, mi onda sjajimo i izvana. Naša se ljepota onda vidi i izvana. Zato je potrebno da se rješavamo loših misli, negativnih misli o sebi. To nam je nekad neko rekao, možda samo da nas isprovocira, da nas povrijedi, jer je ta osoba povrijeđena i ne zna se drugačije ponašati sem da dalje povrijeđuje druge ljude. A mi smo to vezali za sebe. Vezali smo se srce za tu neku tuđu rečenicu kada nam je neko rekao da nismo ni dovoljno pametni ni lijepi, da nismo sposobni, da nećemo uspjeti u životu. Ali, dragi ljudi, mi trebamo se micati, oslobađati se od takvih loših misli, tuđih misli, tuđeg mišljenja o nama. Trebamo početi kreirati vlastito mišljenje o sebi i zapitati se u čemu sam ja odlična, šta ja imam da ponudim drugim ljudima. Počnite raditi na sebi, fokusirajte se, dragi ljudi, na sebe, pogotovo vi mlade djevojke. Nemojte vjerovati svim tim fotografijama na društvenim mrežama. Imate na nekim portalima fotografije prije i poslije objavljivanja na Instagramu i vidjet ćete kako sve te djevojke u stvarnosti izgledaju. Da nisu one tako savršene, a vi, nažalost, patite i svim silama se trudite
da budete kao one, kao lažne one na prerađenim fotografijama, jer i one u stvarnom životu nisu tako savršene, nemaju svi sve te djevojke savršen nos, savršene usne, savršen ten. Ja poznajem jednu djevojku, divnu djevojku, pametnu djevojku, ona je fakultetski obrazovana, ali ona je tako nesigurna u sebe, ima toliko strahova u sebi, ima jako nisko samopouzdanje, a nema potrebe za tim. I ona smatra da je lijepa samo ako ima tamni ten kože. I uistinu ona je potamnila svoju kožu da bi se ona mogla osjećati bolje. Ja se pitam da li se ona uistinu osjeća dobro nakon što je potamnila i redovno održava taman ten kože. Pogledam je nekad na društvenim mrežama, ona putuje, stavlja divne fotografije, odnosno fotografije sa divnih lokacija, mjesta, i da li je ona tamnog tena. Ali ja se pitam da li je ona uistinu sretna, da li nju nešto drugo tišti, muči, pa ona smatra da će biti sretnija, zadovoljnija ako potamni ten. I sve te druge mlade djevojke koje su nesigurne u sebe, nešto drugo muči, nije samo taj fizički izgled. Fizički izgled je ona krajnja stanica, nešto ih muči unutar njih sami. Imaju nisko samopouzdanje, imaju nisko samopoštovanje i potrebno je da rade na izgradnji samopouzdanja i samopoštovanja. Jer kada osoba ima samopouzdanje, samopoštovanje, ona je divna, lijepa, sama po sebi. Iako nema savršen nos po tim nekim mjerilima savršenstva, nema savršene usne, grudi po mjerilima nekog savršenstva, ali takva osoba je divna, ona sjaji. I koja bora se ne primjećuje, primijeti se unutrašnja ljepota koja se odražava i na našoj vanjštini. Zato je potrebno mijenjati stav o sebi. Prvo osvijestiti se, pogledati sebe u ogledalo i kazati: aha, ja imam divne oči, imam divan nos, kakav je takav je, to je moj nos, ja sam divna osoba. Osvijestite se, osvijestite kako vi uistinu izgledate. Možda ste vi čak i ljepši od tih djevojaka na društvenim mrežama, ali vi tu ne primjećujete sopstvenu ljepotu, jer vam fokus nije na vama, nego je na fotografijama, na drugim osobama. Vratite se sebi, promatrajte sebe. Ako imate viška kilograma, pa dragi ljudi, nije kraj svijeta. Vi ste divni sa viškom kilograma. Ako vam vaši kilogrami smetaju, postoje metode, znači, kako vi možete da skinete vaše kilograme. Radite vježbe, pazite na vašu ishranu i jačate svoje samopouzdanje, jačate svoje samopoštovanje i vi ćete se osjećati bolje. Znači, za sve postoji rješenje, samo trebamo doći do tog rješenja. Onda osvijestite vaša uvjerenja, zapitajte se ko je vama kazao da vi niste lijepi, da vi ne vrijedite, da niste vrijedni ljubavi, poštovanja, da niste vrijedni obilja u svakom aspektu. Znači, treba poraditi i na vašim uvjerenjima, jer ta uvjerenja mi pokupimo u našem životu. Mi smo čiste, nevine duše kao male bebe došle na ovaj svijet, ali vremenom pokupili smo dosta toga na putu ka zreloj osobi. Dosta tuđih stavova, dosta tuđih mišljenja o nama, o svijetu, općenito. Moramo raditi na tome da kreiramo vlastita uvjerenja, vlastite stavove o sebi, o svijetu, kako bi se mi osjećali bolje. Jer sva ta vanjština
dolazi do izražaja, odnosno ta ljepota dolazi do izražaja kada smo mi sretni, zadovoljni, ispunjeni. Znači, potrebno je da mi radimo na sebi, da se mi osjećamo bolje. Dragi ljudi, mi ako smo tužni, to se na nama vidi, koliko god mi to htjeli prekriti, sakriti, to se vidi na našem licu, vidi se da nije nešto u redu sa nama, vidi se na našem ponašanju ili smo nervozni, napeti smo. Znači, bitno je poraditi na emocijama, kako se mi to osjećamo, osvijestiti kako se mi osjećamo. Ispoljiti te emocije na prikladan način, pisati na papir kako se mi to osjećamo, zašto se tako osjećamo. I malo po malo, na takav način ćemo jačati svoje samopouzdanje, svoje samopoštovanje i, drage djevojke, vaša ljepota će doći do izražaja. Vi ste i sada divne, vi ste sada i sada ste vi lijepe, ali samo vi to ne vidite. Ne vidite vlastitu ljepotu. Ljepotu i vaše duše, jer ste se fokusirali na neke druge stvari. A i zapitajte se, da li su te djevojke sa savršenim proporcijama, savršenim oblicima uistinu sretne? Većina tih fotografija je lažno naštimana fotografija. I šta se dešava? Mnoge od mladih djevojaka, nažalost, mladića iz svijeta mode, muzike, bilo koje druge oblasti, čuli ste da su digli ruku na sebe, a vi ste smatrali da su sretne osobe jer imaju savršene linije, savršene oblike, imaju novaca, zapravo nisu bile ispunjene, nisu bile sretne osobe. Nisu bile zadovoljne sobom, znači nisu radile na sebi, a da su radile na sebi i da su možda potražile pomoć kod nekih drugih ljudi, danas bi bile sretne osobe, ispunjene, zadovoljne, ne bi digli ruku na sebe. Zato, dragi ljudi, pogledajte sebe, pogledajte se u ogledalo. Neki ljudi se uopće ne gledaju u ogledalo, ne mogu podnijeti svoj odraz u ogledalu jer smatraju da su užasne osobe, ali nisu. Sve osobe imaju svoju ljepotu, samo je trebaju da primijete, da osvijeste, da rade na sebi. Jer dok god mi ne poradimo na sebi, sa svojim mislima, ne riješimo, ne raščistimo sa svojim emocijama, mi ne možemo biti ispunjeni ni jedan operativni zahvat na licu nas neće usrećiti. Hoće kratkoročno, ali dugoročno neće. Zato je potrebno raditi na sebi, vratiti se sebi, upoznavati sebe, jer mi smo možda preuzeli tuđu boju kao vlastitu omiljenu, tuđe jelo kao vlastito omiljeno jelo. Zato, dragi ljudi, poradite na sebi i onda će se vaša ljepota vidjeti i vanka bez svih tih operacija, retuširanja i koje čega. Ako me do sada niste zapratili na YouTube kanalu, možete se besplatno pretplatiti na moj YouTube kanal, pritisnuti zvonce kako biste svaki put dobili obavijest kada postavim neki novi video. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav!